Pripadaš li i ti ljudima koji već dugo primjećuju da vani mnogo toga nije kako treba? Da se ljudi u jednom sistemu drže, pod stresom, umorni i iznutra prazni, onda sada pažljivo slušaj. Jer najveći zatvor ovog svijeta nije od betona, sastoji se od straha, ometanja i misli. A najopasniji dio svega toga je, većina ljudi to ni ne primjećuje. Vjeruju da je njihov stres normalan, da su njihove brige stvarnost, da unutrašnji nemir jednostavno pripada životu, ali mnogo toga nam je naučeno. Od malih nogu ljudi često uče da funkcionišu, da slušaju, da se prilagođavaju, da se porede s drugima i da stalno gledaju prema vani. Sve počinje vrlo rano, učiš da mirno sjediš, učiš da ispunjavaš očekivanja, učiš šta je navodno ispravno, a šta pogrešno. Učiš da tražiš priznanje, ali rijetko ko uči kako pronaći unutrašnji mir. Rijetko ko uči kako se nositi sa mislima. Rijetko ko uči kako zaista upoznati sebe. I upravo zato mnogi ljudi provedu cijeli život, a da sebe nikada stvarno ne upoznaju. Oni trče, funkcionišu, nastavljaju dalje, nose terete koji nikada nisu bili njihovi i to zovu životom. Mnoge strukture imaju korist od toga kada ljudi misle malo o sebi, kada sumnjaju u sebe, kada se stalno brinu, kada su dovoljno umorni da nikada ne postavljaju pitanja, kada su dovoljno zauzeti da nikada ne pogledaju u sebe. Jer čovjeka koji prepozna svoju snagu teže je kontrolisati. Čovjeku koji je u miru treba manje potvrde izvana. Čovjek koji poznaje sebe ne da se tako lako manipulisati. I upravo zato je svijest toliko vrijedna. Ali nemoj se bojati svega toga. Strah je upravo ono što ljude drži dole. Ne moraš se boriti, ne moraš mrziti, ne moraš biti protiv svega, moraš samo početi da vidiš. Jer onog trenutka kada prepoznaš šta te slabi, počinje tvoja sloboda. Možda si i ti primijetio koliko te toga u ovom svijetu prazni, stalni stres, previše loših vijesti, neprestani podražaji, poređenja na internetu, vještačke potrebe, loše navike, stvari koje uzimaju energiju umjesto da je daju. Čak ni mnoge misli koje svaki dan misliš nisu zaista tvoje. Preuzete su od straha, od odgoja, od iskustava, od onoga što su drugi stalno ponavljali. I u jednom trenutku čovjek povjeruje da je to on, iako samo živi obrazce. Ali ti si više od svojih obrazaca, ti si više od svoje prošlosti, ti si više od svog straha, ti si više od slike koju drugi imaju o tebi. I možda se upravo ovdje krije najveća istina, da ono što tražiš nikada nije bilo izvan tebe. Mnogi ljudi traže mir vani, u imetku, u priznanju, u vezama, u titulama, u mjestima, u institucijama, ali pravi mir počinje iznutra. Ja ne vjerujem da se istina može zatvoriti u zidove, ne u zgradama, ne u pravilima, ne u simbolima. Prava povezanost nastaje u srcu, u tišini, u ljubavi, u savjesti, u onom trenutku kada postaneš iskren prema sebi. Bog, svjetlost, istina, nazovi to kako želiš. Nije dalje od tvoje vlastite svijesti. Mnogi traže vani ono što već živi u njima. A kada to shvatiš, sve se mijenja. Tada prestaješ da trčiš za svakim mišljenjem. Tada prestaješ da reaguješ na svaki podražaj. Tada prestaješ da se definišeš kroz sve što su te naučili. Tada postaješ mirniji, jasniji, jači, slobodniji. I ne, to ne znači da problemi više nikada neće doći. To samo znači da problemi više ne vladaju tobom, da te misli više ne posjeduju, da strah više nije tvoj dom, da se sjećaš ko si zaista. Zato kreni malim koracima. Češće ugasi buku, sjedi nekoliko minuta u tišini, posmatraj svoje misli, umjesto da vjeruješ svemu. Pitaj se da li je ovo zaista istina ili samo strah, da li je ovo moj put ili samo nametnuti obrazac, da li ja to zaista želim ili mi je usađeno
diši dublje, živi svjesnije, jedi stvari koje ti daju snagu. Okruži se ljudima koji jačaju mir u tebi. Ne biraj stalno dramu, biraj jasnoću, biraj ljubav, biraj lakoću. Jer možda je upravo to smisao života, ne da se stalno boriš, ne da se stalno dokazuješ, ne da stalno patiš, nego da rasteš, da spoznaješ, da voliš i da živiš u visokoj čistoj energiji. Ako to osjećaš, onda si dalje nego što misliš. Zaprati moj kanal, pravit ću sve više videa u kojima ću ti pokazivati rješenja i strategije kako da živiš slobodno, jasno i snažno.